Hvaljeni si Marija, drage braće i sestre kemičari. Ja sam Ivica Petar Čaleš i tema ovog videa je kolegativna svojstva zadaci za fakultet. Ja bih preporučio sljedeće. Da pogledate teoriju o kolegativnim svojstvima i da pogledate zadatke iz Raulovog zakona, tlak pare otopine i krioskopija i ebulioskopija. Svakako pogledajte te zadatke. Ovdje će se dio tih zadataka ponavljati, a osim toga, neke ostale stvari će onda biti puno lakše. Pa vam ja preporučam da pogledate te videe prije nego što dođete vamo. Kada dođete vamo, pokušajte riješiti zadatke koje se nalaze u opisu. Dakle, probajte ih riješiti, ako ne uspijete neki riješiti, dođite na video pa pogledajte kako se to objašnjava. Eto, i pogledajte rješenja koja ovdje budu. Svakako preporučujem da to, da to napravite. Prije što krenete gledati video, čisto da ne trošite vrijeme. Doće reklama i ovak i onak. Ajmo odmah na prvi zadatak koji nam kaže. otopina je priređena otapanjem 2 grama bezvodnog kadmijevog 2 klorida u 200 grama vode. Tako priređena otopina ledi se, pod navodnicima, pri minus 0,270 stupnjeva celzijusovih. Izračunajte stupanj disocijacije kadmijeva klorida ako je krioskopska konstanta vode 1,86 kelvin kilogram po molu. Pa ajmo zapisati podatke. Kaže ovako, masa kadmijeva klorida je 2 grama. Masa vode je 200 grama. Lijepo. Talište otopine je minus 0,270 stupnja celzijosovih, a znamo da je talište vode 0 stupnjeva celzijosovih i krioskopska konstanta, a, dakle kf ili kk. Ovi se što pišete, a može kf. ja više aKf ono? A kf nek bude, da ne, ne uskačem sam sebi. Kelvin kilogram po molu, Mi trebamo alfa. Što mi znamo? mi znamo da je delta t i k f B. I je van Hoffov faktor. U van faktoru skriva nam se stupan disocijacije. Odnosno, kad mi je klorid je uh, ionski spoj s kovalentnim karakterom dosta. Dakle, ne disocira u potpunosti. Disocira dio. Pa možemo taj Alfa onda izračunati. Prvo moramo izračunati I. I nam je delta T kroz KF puta B. KF imamo, nemamo delta T i nemamo B. Što se tiče delta T, znamo da je delta T talište minus talište otapala minus talište otopine. Budući da je voda imamo na nula, pa je to onda 0,270 kelvina. Jer je razlika u stupnjama Celsjusom i razlika u Kelvinima. Sad trebamo B. B, molalnost, nam je množina kadmijeva klorida kroz masa vode. Nemamo množinu kadmijeva klorida. Množina kadmijeva klorida je onda masa kadmijeva klorida kroz masa, kroz molana masa. To nam je onda masa kadmijeva klorida je 2 grama, a molarna masa kadmijeva klorida je 183,3 grama po molu. Grami i grami se krate i to je 0,0109 mol. Idemo u molalnost. 0,0109 mol podijeljeno sa masa vode, morat u kilogramima. 200 grama 0,2 kg i to je 0,0545 mol po kilogramu. I sada idemo u I. Delta T je 0,270 kelvina kroz 1,86 kelvin kilogram po molu puta molalnost na 0,0545 mol po kilogramu kelvin, kelvin se krate, kilogram, kilogram, mol i mol. I ovdje ćemo napisati, kad to vrstim u kalkulator, i je 2,66. Čovjek bi očekivao, dakle, CDCL2 nam daje CD2 plus 2 CL minus, čovjek bi očekivao i 3. Međutim, nije. Van ho faktor je 2,66, jer ne disocira u potpunosti. Kako ćemo sad izračunati alfu? Mi znamo da je van Hoffa faktor 1 plus alfa ni minus 1. Ovaj ni je zapravo koliko može disocirati, na koliko može disocirati. Pa idemo vrstiti naše brojeve. Dakle, 2,66 je 1 plus alfa 3 minus 1. Odnosno, 2,66 je 1 plus 2 alfa 2 alfa je 2,66 minus 1 1,66, podljenost 2 alfa je 83, odnosno 0,83, odnosno 83%. Dakle, kadmijem klori disocira 83%. Što smo napravili? Zapisali podatke i formulu za krioskopiju i ebulioskopiju vidimo delta T. Skužili smo da tražimo I i nam je Hofo, faktor iz kojeg moramo, možemo izračunati na stupanj disocijacije. I samo slijedimo. Nemamo B, nemamo množinu, sve uvrstimo i dobijemo naš rezultat. Idemo sada na drugi zadatak koji nam kaže u 100 grama benzena otopilo se 1 gram željezova klorida. Nemamo definiranu valenciju. Željezova klorida. Te je talište takve otopine za 0,403 stupnja C niže od tališta čistog benzena. Odredite formulu željezova klorida ako je krioskopska konstanta benzena 5,07 Kg po molu. Dakle, idemo zapisati podatke. Divno stane nam još jedan zadatak. Dakle, u 100 grama benzena benzenja je tapalo masa C6H6 je 100 grama. Otopilo se 1 gram željezova klorida. Dakle, masa FClX. Ne znamo koliko je valentno željezo, pa ne znamo koliko ima atoma klora. Jednako 1 g. stalište takve otopine je za 0,403 niže. Dakle, delta T je 0,403 kelvina. Ako je krioskopska konstanta, Kf za benzen, 5,07 kelvin kilogram mol, mi tražimo formulu. Odnosno, tražimo taj x tu famoso. E sada, Idemo ovako. Delta T i KFB. Mi kako bi odredili formu, zapravo trebamo tražiti molarnu masu. Ako ste vidjeli prethodne video, o tome znate kako dođu do molarne mase. U našem slučaju I je jednako 1. Zašto je I 1? I je 1 jer imamo a, ionski spoj, u organskom otapalu. U Organ, organskim otapalima nema disocijacije, pa je i jednako jedan. I sad možemo izračunati molalnost. Molalnost je delta T kroz I kF. odnosno 0,403 kelvina kroz 1 puta 5,07 kelvin kilogram po molu. Kelvin i kelvin se krate i za molalnost dobijemo 0,0795 mol po kilogramu. Mi znamo da je molalnost množina FCLX kroz masa benzena. Iz toga nam slijedi da je množina željezova klorida molalnost puta masa benzena. To nam je mol po kilogramu, što smo dobili od ranije, puta 0,1 kg, jer je masa benzena 0,1 kg, odnosno 100 grama. Kilogram, kilogram se krati, dobijemo da je množina željezova klorida. 7,90... Devedeset i puta deset na minus treću mol. I sada, ako znamo da je množina željezova klorida, masa željezova klorida kroz molarna masa željezova klorida i svega nam slijede je molarna masa željezova klorida jednaka masa željezova klorida kroz množina željezova klorida. To nam je jednako 1 gram podijeljeno sa 7,95 puta 10 na minus treću mol. I dobijemo da je molarna masa 125,8 grama po molu. I sad to nama apsolutno ništa ne znači. Mislim, znači, mi sada možemo reći da je a, relativna molekulska masa, 125,8, pa onda AR od željeza plus x aerova od klora je 125,8. Izračunat x. Možemo tako, pa ćemo vidjeti da u ovom slučaju da je x 2. Ali možemo i reći ovako, ako je, na primjer, metoda pokušaja i pogrešaka. Ako je x 2 onda izračunamo molarnu masu od FECL2 i vidimo da je to 126,75 grama po molu. I to je približno naš rezultat i x je 2. Dakle, to je željezo 2 klorida. A drugi slučaj je x, na primjer, jednako 3, pa je molarna masa dfcl3 jednaka 162,2 grama po molu. I vidimo da x nije 3 i time smo to dokazali. Kako smo rješili zadatak? Zapisali podatke i čim tražimo formulu, znači da tražimo molarnu masu. Molarnu masu krioskopijom, ebulioskopijom znamo izračunati. Treba nam B, molalnost, iz molalnosti množinu, iz množini molarnu masu i onda različitim metodama, kako sam rekao, zaključimo da je, da je formula zapravo željecov 2 klorid, odnosno FeCl2. Zadatak 3 nam kaže, Otapanjem benzoeve kiseline C7H602 u benzenu priređena je otopina na vrelište 82,7 stupnjeva celzijusovih. Vrelište benzena iznosi, iznosi 80,1 stupan celzijusov, a ebulioskopska konstanta iznosi 2,64 Kg kg po molu. Odredite množinski udio benzoeve, odredite maseni udio benzoeve kiseline. Dakle, treći zadatak vrelište već mi je toliko ruka ovaj, od a, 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 markara ovog žuta da ne mogu vjerovati. Vrelište otopine je 82,7 stupnjeva celzijusovih a vrelište benzena je 80,1 stupanj celzijusa Ako je ebulioskopska konstanta 2,64 kelvin kilogram po molu. Kelvin Klein smije se tome cijeli dan. Kelvin kilogram po molu /mol trebamo odrediti maseni udio C7 H6O2 u otopini. Odmah vidimo da je delta T jednak 2,6 kelvina. I sada, ako se gledali prošli video, znate od prilika kako to treba ići. Kad ne znate što ćete u životu, delta T nam je I KB Zapišete formulu, onog čeg I nam je u ovom slučaju 1, zato što otapamo u organskoj tvari. U organskim tvarima tvari ne disociraju, pa I 1. Isto ga nam slijedi da je B jednako delta T kroz I KB, odnosno 2,6 kelvina kroz 1 puta 2,64 kelvin kilogram po molu. Kelvin i kelvin se krate. I ovo se pravimo, zaokružili smo da je to 1 mol po kilogramu. Inače, mora sam ovaj video snimati nekoliko puta, jer sam slučajno stavio 0,1 mol po kilogramu, jer eto, je ne znam zašto, pa mi rješenja nisu valjala, pa dok sam ja to skužio da to ne valja, onda, ovaj, pa dok se to prepravilo i tako. A šta ćete? E sad, B nam je jednako množina C7H6O2, 6 bože šta mi je danas, kroz masa C6H6. Divno, nemamo ništa. Ali maseni udio po formuli masenuje C7H6O2 u otopini. Nam je masa C7H6O2 kroz masa C7H6O2 plus masa C6H6. Vidimo za ovo, pogledajte video, a, kada, kemijski račun, kada i kako pretpostaviti. Zašto ćemo ovdje pretpostaviti? I jedno i drugo su intenzivne veličine. Pa smijemo pretpostaviti. Budući da imamo zadanu molalnost, možemo pretpostaviti nešto od molalnosti, možemo pretpostaviti veličinu sustava. Jer uh, molalnost i masajni udio nam ne ovisi o veličini sustava. Pa ćemo reći da je masa C6H6 1 kg. Istoga nam slijedi da je množina C7H6O2 molalnost puta 1 kg odnosno 1 mol po kilogramu puta 1 kilogram i 1 mol. I sada, kako bi to sve izračunali, treba nam masa C7H6O2. Mi znamo da je množina C7H6O2 jednaka masa C7H6O2 kroz molarna masa C7H6O2. Iz toga nam slijedi da je masa C7H6O2 jednaka množina C7H6O2 puta molarna masa C7H6O2. To nam je jednako 1 mol puta 122,118 grama po molu. Mol i mol se krati, pa ćemo reći da nam je masa 122. ,1. dva, dragi, grama. Tu sam stao. 122 jedan. Znam da mi nešto ne valja. Ovaj, 122 122,1 gram. Kad smo izračunali masu, samo se vratimo nazad u masani udio. 122,1 gram kroz 122,1 gram plus 1000 grama. Odakle imamo 1000 grama, ovo što smo pretpostavili 1 jedan kilogram. Kada to uvrstimo, dobijemo 0,109, odnosno 10,9%. Što smo napravili? Iz delta T smo izračunali molalitet. Skužili da nemamo ništa. Zapisali maseni udijel i da su oba intenzivne veličine. Jedno smo pretpostavili. Pretpostavili smo masu otapala koja je jedan kilogram. istoga lagano možemo izračunati množinu benzoeve kiseline, 1 mol. Izračunamo masu, uvrstimo i izračunamo maseni udio. I to je to. Idemo na zadatak broj 4, u mojim papirima broj 5, ali nebitno. Bitno da sam se zaprljio, ali dobro. Koji kaže, talište čistog srebra je 961 stupan celzijusov a krioskopska konstanta 34,5 Kelvin kilogram po molu. Odredite talište slitine u kojoj je masin udio bakra 0,20. E vidite, mi ne moramo samo imati otopine. To mogu biti metalne otopine pod navodnicima, dakle legure. Pa idemo vidjeti kako se to sada ovdje ponaša. Četvrti zadatak kaže talište čistog srebra je 961 stupan celzijusov. Krioskopska konstanta F srebra je 34,5 kelvin kilogram po molu. Ako je masirni udio bakra 0,20, trebamo izračunati talište legura. Šta znamo? Delta T je I KF B. I je 1, logično, ne otapamo u vodi. KF imamo, delta T trebamo izračunati, B nemamo. Šta nam je B? B je množina otopljene tvari, množina bakra u masi otapala srebra. Što je otapalo? Otapalo ono imamo više a otopljena ono čeg imamo manje. Mi ovdje nemamo ništa, ali imamo da je mase nudio bakra u leguri jednak masi bakra kroz masa bakra plus masa srebra. Malo prije jedno i drugo je intenzivna veličina. Pa možemo pretpostaviti, pretpostavit ćemo da je zbroj masa 100 grama. Zašto? Da nam je lakše računati. Iz toga jednostavno dobijemo da nam je masa bakra, maseni udio bakra u leguri puta 100 grama. To je 0,20 puta 100 grama, 20 grama. Iz toga sada možemo izračunati masu srebra masa srebra nam je sada 100 grama minus masa bakra. 100 grama minus 20 grama je 80 grama. Logično. I treba nam sada množina bakra. Množina bakra je masa bakra kroz molarna bakra. To je 20 grama kroz 63,55 grama po molu gram i gram se krati i dobijemo 0,31 mol. Idemo u molalitet. 0,31 mol podijeljeno sa masom srebra, 80 grama, to je 80 puta 10 na minus treću kilograma, jer trebamo pretvoriti u kilograma. I to je 3,87 mol po kilogramu mnogo. Idemo delta T. 1 puta 34,5 kelvin kilogram po molu puta 3,87 mol po kilogramu. Kilogram, kilogram, mol, mol. I dobijemo 133 kelvina. Kada znamo delta T, Možemo sada izračunati koliko je talište te otopine. Ono što moramo znati, odnosno slitine, talište legure, odnosno slitine, nam je jednako. Talište čistog srebra plus delta T. Zašto? Jer otopine imaju više, a, više, vrelište i niže talište nego što je ovaj slučaj, ne plus nego minus. Dakle, niže talište i više vrelište. To sam namjerno pogriješio da vidimo, ćete me ispraviti. Što će se dogoditi? To je sada 961 stupan celzijusovih minus 133 stupnjeva celzijusova. Razlika je ista i to je 828 stupnjeva celzijusovih. Što smo napravili u zadatku? Zapisali podatke, izračunali molalnosti uz masenog udjela. Pretpostavljanje. Kad smo izračunali delta T, zaključili smo da je naše talište legure niže od tališta čistoga srebra. Zašto? Zato što naše otopine, odnosno legure, slitine tako dalje, imaju niže talište i više vrelište. Oduzevši dobili smo 828 stupnjeva Celsijusovih zadatak peti nam kaže Tlak para iznad vodene otopine saharoze prije 20 stupnjeva celzijusovih iznosi 16,910 mm žive a tlak pare čiste vode pri 20 stupnjeva je 2,34 kPa. Odredite ledište navedene otopine ako je krioskopska konstanta vode 1,86 kelvin kilogram po molu. Idemo zapisati podatke. Kaže, tlak pare iznad vodene otopine pri 20 stupnjeva Celsiusovih. Tlak pare otopine je 16,910 mm žive. A tlak pare čiste vode, P0, H2O je 2,34 kilopaskala. Odredite ledište ako je krioskopska konstanta KF vode 1,86 Kelvin kilogram po molu, a mi znamo da je talište vode 0 stupnjeva C, Tt otopina. Što znamo? Tlak pare iznad otopine je množinski udio otapala puta tlak pare čistog otapala. Vidimo da ćemo izračunati množinski udio. Iz množinskog udjela ćemo pretpostaviti za molalitet i ući u delta t. Što znamo između ostalog? Znamo da nam je delta t jednako i kf B. I nam je jedan jer saharoza je organska tvar koja se a, otapa u vodi. Organske tvari ne disociraju. B moramo izračunati. B nam je množina saharoze C12H22O11 kroz masa vode. A množinu saharoze možemo izračunati. Mi znamo da nam je x od vode tlak pare iznad otapala kroz tlak pare čistog otapala vode. To nam je 16,910 mm žive. To moramo pomnožiti sa 133,322. Da bi dobili u paskalima, to je 2,25 kilopaskala. To je dakle 2,25 kilopaskala kroz 2,34 kilopaskala kPa se krate i dobijemo 0,96. E sada, kada znamo množinski udio, mi znamo da je množinski udio vode u otopini jednak množini vode kroz množina saharoze C12H22O11 plus množini vode. I kada idemo iz množinskog udjela u molalitet, smijemo pretpostaviti oboje su intenzivne veličine. Uvijek pretpostavljamo nazivnik i jedan mol. Iz nam se je množina vode, množinski udio vode u otopini puta 1 mol odnosno 0,96 puta 1 mol, to je 0,96 mol. Isto tako sada možemo različnjati množinu saharoze, C12H22O11, to je 1 mol minus množini vode, 1 mol minus 0,96 mol, 0,04 mol a za mololitet nam treba množina saharoze kroz masa vode. Pa ako je množina vode, masa vode kroz molarna masa vode, iz toga nam slijedi da je masa vode množina vode puta molarna masa vode. Odnosno, 0,96 mol puta 18,016 grama po molu, mol i mol kratimo, 0.96 puto 18 16 je 17.3 grama. Kada imamo jedno i drugo možemo izračunati molalitet. Molalitet je onda 0.04 mol kroz 17.3 o Bože, mi, puta 10 na minus treću kilograma, jer trebamo pretvoriti u kilograme, mol po kilogramu. To nam iznosi 2,31 mol po kilogramu. Sada idemo u delta T. 1 puta 1,86 Kelvin kilogram po molu puta 2,31 mol po kilogramu. Kilogram, kilogram, mol, mol. Kada to uvrstimo, dobijemo... 4,3 kelvina. Dakle, budući da je stvar tališta, odnosno ledišta, ono se snizilo zato što naše otopine imaju niže talište i više vrelište od čistog otapala. Pa naša, naše talište otopine će biti 0 stupnjeva minus 4,3 stupnjeva i to je minus 4,3 stupnjeva što smo napravili? Zapisali podatke i već u glavi imamo što moramo napraviti. Izračunali smo množinski udio. Iz množinskog udjela pred postavkom došli do molaliteta. Vratili su delta t, isto izračunali naše talište. I zadnji šesti zadatak nam kaže Odredite krioskopske konstante olova i kositra. Ako je u njihovoj EUT tektičkoj smjesi leguri masen je udio kositra 0,60, a smjesa ima talište 183 stupnjeva celzijusova. Talište čisto golova je 327 stupnjeva celzijusovih, a čisto kositra 232 stupnjeva celzijusova. Ovo je zadatak iz sikirica. Koligativna svojstva, nemam pojma koji ne mogu se sjetiti. Kaže, odredite krivatskog konstanta olove kosetra ako je njihovoj smjesi maseni udio kosetra, dakle masen udio SN u smjesi, 0,60. Talište slitine je 183 stupnja Celsjusova. Talište čistog olova je 327, a talište čistog kositra je 232. Vidimo da smjesa ima a, niže talište od, od oboje. Trebamo krioskopsku konstantu Kf olova i Kf kositra. E sad gledajte ovo. Da bi mi mogli ići dalje, dakle nama je delta t je i i je 1 kfb. Da bi mogli za bilo što drugo, mi moramo izračunati a, množinu, odnosno masu a, kositra i polova. Idemo na mase. Što znamo? Maseni udio kositra u slitini je masa kositra kroz masa kositra plus masa olova. Pretpostavimo da je ovo 100 grama. Istogram slijede je masa kositra, mase udio kositra u slitini puta 100 grama, a to je 0,60 puta 100 grama, odnosno 60 grama. Pa je masa olova 100 grama minus masa kositra, odnosno 100 grama minus 60 grama, odnosno 40 grama. E sad, idemo odrediti krioskopsku konstantu za kositar. Za kositar ćemo se praviti ovako, da se olovo otopilo u kositru. Pa idemo sad izračunati delta t. Dakle, olovo u kositru uzivamo za kositar 232 stupnja celzijusova minus 183 stupnjeva celzijusovih. To nam iznosi 49 kelvina. Dakle, od kositra se smanjilo za 49 kelvina. Idemo izračunati molalitet. Ako gledamo kositar, kositar je otapalo. Pa će nam dole biti masa kositra, a gore množina olova. Mi ćemo to sad pretvoriti u sljedeću. Množina je masa olova kroz molarna masa olova puta masa kositra. Ovako lakše nego da sa strane ovaj... Da strane računamo, već smo dovoljno veliki, narasli smo. Bravo. To nam je 40 grama kroz molarna olova je 207,2 grama po molu puta. E, sada ćemo vam pretvoriti masu kosjeća u kilograme. Kako bi mogli staviti molalnost u nešto normalno? To je 60 puta 10 na minus treću kilograma. Gram i gram kratimo, ostane nam mol po kilogramu. Kad izvrednemo je, to je 3,22 mol po kilogramu. I sada, delta T je IKF od SN... B, isto nam slijede da je Kf od Sn delta T kroz Ip. Ovo sam mogao već u razlomačku crtu. Odnosno, 49 kelvina kroz 1 puta, ili je 3,22? Je, 3,22 mol po kilogramu. Kada to podijelimo, dobijemo 15,2 kelvin kilogram. Mol. To je krioskopca za kositar. Idemo sada za olovo. Sad ćemo se praviti da je olovo otopilo kositar. Bez obzira što kositra ima više, ali idemo se praviti. Pa je onda delta T od olova 327 stupnja celzijusovih minus 183 stupnjeva celzijusova i to nam iznosi 144 kelvina. Idemo računati molalitet sada. Sada nam se olovo otopilo, pa Sad otapamo u olovu, pa je masa olova u nazivniku, a u brojniku množina kositra. Napravit ćemo isu stvar. Množina kositra je masa kositra kroz molarna kositra puta masa olova. To nam je jednako. Masa kositra je 60 grama, molarna kositra je 118,7 gram po molu puta masa olova je 40 puta 10 na minus treću kilograma. Gram i gram se krate i to nam je jednako 12,6 mola po kilogramu. I sada, delta T je i Kf Pb puta B. I nam slijedi da je Kf od Pb delta T kroz Ib. Odnosno, delta T je 144 Kelvina kroz 1 puta 12,6 mol po Kelvinu. I to nam iznosi 11,4 kelvin po molu. Što smo napravili? Iz masenog udjela, pretpostavivši 100 grama, smo dobili masu kositra i masu olova. Da bi odredili krioskopcu konstantu a, kositra, mi smo ubacili u a, kao da se olovo otapa u kositru. Tako računamo molalitet i delta t i onda kriotskopsu konstantu. Za olovo smo se pravili da se kositar otopio u olovu i napravili su stvar koju prije i dobili naše rezultate. Nisu ovo puno teške sedacije. Ako imate kakvih problema, slobodno se javite dole na naše predviđene mailove. Ono što trebate najviše znati iz ovoga je ono što je sveta skolastika rekla, a to je pitala sam te i nisi slušao. Pitala sam Boga i poslušao je. Pa malo se više uzete u Boga, a ne, ne u ljude, pa ćete vidjeti bit ćete puno sretniji. A ja se uznam sada u vas da ćete click that ring button što piše dole like, share and subscribe. Ako imate kakve pitanja pošaljite. Ja sam Ivica Petar Čališ i Bogos bogoslovio.